Pozdrav svima i dobrodošli u Flashback, emisiju u kojoj izdvajamo 8 igara ili događaja u gaming industriji koji imaju obljetnicu ovog tjedna. Jednu igru ili događaj za koji smatramo da je najbitniji, najzanimljiviji ili nam se najviše sviđa, obrađujemo kao temu tjedna. Prije nego li krenemo s glavnom temom, pogledajmo koje su igre obilježile ovaj tjedan od 14. do 23. 19.3.1994. Super Metroid. 23.1997. Castlevania Symphony of the Night. 16.3.1999. EverQuest. 15.3.2001. Pro Evolution Soccer. 18.3.2003. Tom Clancy's Rainbow Six 3 Raven Shield. 16.3.2010. God of War 3. 16.3.2010. Metro 2033. 20.3.2006. godine izašao je dugo očekivani četvrti nastavak The Elder Scrolls serijala Oblivion. U razvoju još od izlaska Morrowinda 4 godine ranije, Oblivion je bio izuzetno uspješan release za Bethesdu. Kao rezultat tog uspjeha, The Elder Scrolls serijal je 5 godina kasnije dobio još uvijek iznimno popularan nastavak Skyrim, a Bethesda je na Oblivionovom engine-u preuzela razvoj Fallout serijala. Bethesda Softworks osnovan je 1986. u mjestu Bethesda u Marylandu. Prvih nekoliko godina postojanja, tvrtka je razvijala različite igre za Amigu, Atari i Commodore 64. Potpuno nebitno za priču o The Elder Scrolls serijalu, no glumica Courtney Cox prije nego li je dobila ulogu u Prijateljima, kratko je radila u tvrtci. Prvi nastavak The Elder Scrolls serijala Arena izašao je 1994. godine. Arena je u početku trebala biti igra o borbi gladijatora, no tijekom razvoja se pretvorila u kompleksan i inovativan RPG, a jedino što je preostalo od prvotne ideje bilo je ime. Tijekom razvoja Arene, Bethesdi se kao producent tad pridružio Todd Howard, kasnije jedan od ključnih ljudi u kompaniji. Relativan uspjeh Arene potaknuo je Bethesdu da započne razvoj nastavka. Daggerfall je stavio veći fokus na role-playing elemente, unaprijedio kreaciju likova, klase i grafičku prezentaciju. Ono što je za današnje pojmove nevjerojatno je što je The Elder Scrolls 2 imao mapu veličine 210.000 kvadratnih kilometara. Usporedbe radi, mapa je gotovo velika kao Velika Britanija, a svaki od 15.000 gradova i sela može se posjetiti te razgovarati sa više od 750.000 NPC-eva. Uslijedila su dva relativno neuspješna The Elder Scrolls spin-off naslova, Battlespire i Redguard. Bethesda je uspjela preživjeti razdoblje financijske nestabilnosti, reorganizirana je kao dio ZeniMax Media konglomerata, te je podijeljena na publishera Bethesda Softworks i developera Bethesda Game Studios. Razvoj trećeg The Elder Scrolls naslova započet je paralelno s Battlespirem i Redguardom, a igra je izašla 2002. godine pod nazivom Morrowind. Morrowind je smanjio opseg i veličinu mape Daggerfalla, ali je uveo daleko više detalja. Napredak tehnologije omogućuje 32-bitne teksture i skeletalne animacije likova, što je rezultiralo time da je igra izgledala značajno bolje od prethodnika. Morrowind je postigao ogroman komercijalan uspjeh, te mnogima bio polazišna točka ulaska u svijet The Elder Scrolls. Krajem 2002. godine igra je dobila prvu ekspanziju, Tribunal, a početkom iduće godine drugu pod nazivom Blood Moon. Čim je Morrowind pušten u prodaju, Bethesdi su započeli razvoj na idućoj generaciji igre. Razvoj od samog početka bio istovremeno za PC i Xbox 360 konzole. Željeli su stvoriti novu igru kompaktnije priče, bolje karakteriziranih likova, impresivne grafike s naprednim svjetlosnim efektima te naoprijeđenu Havok fiziku i bolje AI NPC-eva. Prve glasine vezane uz novu igru pojavili su se sredinom 2004. godine, dvije godine od početka razvoja, a iduće godine igra je službeno prikazana medijima. The Elder Scrolls 4 Oblivion trebao je izaći u 10. mjesecu 2005. no igra nije bila spremna te je na kraju izašla oko 5 mjeseci kasnije. Kada je napokon izašao, Oblivion je univerzalno kritički bio dobro dočekan. Kritičari su isticali svaki unaprijeđeni aspekt Morrowinda te je uspio primamiti čak i nezainteresirane igrače. Jedan od značajno unaprijeđenih aspekata igre bio je voice acting. Bethesda je angažirala glumce Sean Beana, Terence Stampa, Lindo Carter i Sir Patrick Stewarta da daju glasove likovima u igri. Dok je Morrowind imao dio snimljenog dijaloga, a dio je bio prezentiran kroz tekst, Oblivion je imao potpuno snimljene dijaloge. Iako su izvede najvećih imena voice casta bile hvaljene, mali broj voice aktora ostalih uloga doveo je do ponavljanja glasova. Oblivion je do kraja prve godine prodan u oko 3 milijuna primjeraka, a procjenjuje se da je do danas taj broj narastao na gotovo 10 milijuna. Igra je nakon izlaska dobila nekoliko DLC-ova i dvije ekspanzije.
Knights of the Nine i Shivering Isles. Bethesda je nakon završetka Obliviona započela raditi na Fallout 3, dovršenim u 2 godine. Fallout 3 i Fallout New Vegas rađeni su na modificiranoj verziji Oblivionovog engine-a, a mnogi elementi mehanike Bethesdinih Fallout igara preuzeti su upravo iz Obliviona. 5 godina nakon izlaska Obliviona, Bethesda je izbacila The Elder Scrolls 5, Skyrim, koji je postigao jednak, ako ne i veći uspjeh od Obliviona. 2018. godine The Elder Scrolls 6 službeno je najavljen, a trebao bi izaći nakon izlaska Starfielda koji je zakazan za 11. mjesec 2022. A sada ste na redu vi. Slijede 3 igre od kojih ćemo jednu izabrati kao temu idućeg tjedna. Želimo čuti za koju vi mislite da je najvažnija. 26.3.1998. Tekken 3. 21.3.2001. Serious Sam The First Encounter. 22.3.2005. God of War. To bi bilo to za ovaj put. Ne zaboravite nam u komentarima reći za koju temu mislite da je najvažnija za gaming povijest idućeg tjedna. Ako vam se sviđa ovaj format, dajte nam like i ako do sad niste, pretplatite se na naš YouTube kanal. Nastavite gledati Game Hub televiziju, a mi se vidimo idući tjedan s još jednom dozom gaming povijesti. Lijepi pozdrav!